قال الله تعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم. Hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svjetova. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je stvorio kao muslimane. Sa ovoga časnog mjesta donosimo salavat i selam na njegove miljenike poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, sve vjernike do kıyametskog dana. Draga braćo, cijenjeni vjernici, poštovane džematlije, molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu u ovom lijepom džumanskom danu, na vas prisutne ovdje u ovom lijepom mešćidu, izle svoj neizmjerni selam i svoj neizmjerni rahmet. Draga braćo, prije svega selam i svog uvaženog kolegu Sabahudine Efendiju, vašeg vrijednog imama, također vašeg drugog imama Dževada Efendiju, kao i predsjednika vašeg džemalskog odbora, također i sve vas ovdje prisutne. Tema današnje hudbe, što datumski odgovara 19. februara 2021. godine, odnosno 7. Ređeba 1442. hidžreske godine, u našem džematu Sangalen Gam, u svojstvu glavnog imama Islamske zajednice Bošnjaka u Švicarskoj, tema je shodno kuranskom ajetu iz sure Ali Imran, 139. ajet u kome Allah Đelešanuhu ukazuje. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ صدق الله العظيم, što u prijevodu znači u ime Allaha milostivog samilosnog i ne gubite hrabrost i ne žalostite se, vi ćete pobijediti ako budete pravi vjernici, istino je kazao uzvišeni gospodar. Allah Đelešanuhu garantuje pobjedu. A šta znači pobjeda? Naš život na dunjaluku, draga braću, neki dan čitam jedan čitab kako je Iblis lanetullahi alejhi prevario Adama alejhiselama i njegovu hnumu da napuste, da je Allah Đelešanuhu izvede iz dženeta i smjesti na zemlju. Na zemlju ne samo da su njih dvoje smješteni, već je Iblis također smješten na zemlju. Pa sva borba na zemlji jeste, šta draga braćo, borba protiv onoga što nam Iblis došaptava ili protiv njegovih vesvesa, protiv svoga ega i svoga nefsa, pomoću koji je uspio da naše praoce, da naše praroditelje, draga braćo, zavede i prevari, bajući im, govoreći im, da uzmu plodove zabranjenog drveta. Zato Allah Đelešanu kaže, mi ćemo sigurno biti pobjednici, ali ima uvjet, ima šart, ima uslov da budemo vjernici. Je li dovoljno, draga braćo, vjerovati u Allaha Đelešanuhu, njegove meleke, kitabe, poslanike, sudnji dan, vjerovati u sudbinu? Je li to dovoljno? Je li se time postaje musliman? Ne. Time se postaje vjernik. A musliman se postaje, ili je li musliman onaj koji izvršava 5 Božjih naredbi na kojima naša vjera Islam počiva? Od šehadeta, namaza, zekijata, posta do hađa. Draga braćo, naša je obaveza kao muslimana, vjernika, izvršavati i činiti ono što je Allah Đelešanuhu naredio. Takvi, Allah Đelešanuhu kaže u ovom kuranskom ajetu, ne treba da se žaloste, ne treba da budu zabrinuti i naravno oni će biti pobjednici, ostvarit će ono što oni žele. U sljedećem kuranskom ajetu, u suri Zumer 55. ajetu, u kome Allah Đelešanuhu kaže, i slijedite ono najljepše, ono što vam gospodar vaš objavljuje. Ima li išta ljepšeg? Allah Đelešanu obećao ljudima kada je smjestio na zemlju. Dolazit će vam od mene objava. Draga braćo, objava je tu.
Kur'an je tu. I Allah Đelešanu kaže, ništa nema ljepše za ljude, za čovjeka, za vjernika, za muslimana, od objave Kur'ana. Koliko mi pratimo, koliko mi živimo po uputama Kur'ana, ovisi o nama. Kur'an ne može kod vjernika samo da bude na ustima, da se recitira, lijepo recitira, i to je lijepo, naravno. Da se uči na pamet, i to je lijepo, da se postane hafiz. Kur'an se treba primjenjivati u životu. Ti kao musliman, vjernik na dunjaluku, ne činiš loša djela. Zašto? Zato što ti to, tvoja vjera, Kur'an zabranjuje. Zato što se pridržavaš propisa principa Kur'ana. To je svrha upute i kaže se uputa koju Allah Đelešanuhu preko svog posljednog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem poslao čovječanstvu. Ili u sure Gašije 14. do 17. ajeta. Postićete šta želite, uspjećete. Onaj koji se očisti i spomene ime gospodara svoga, pa namaz obavi. Ali vi više život na ovome svijetu volite, a onaj svijet je bolji i vječan je, draga braćo. Rješenje života na ovome svijetu, rješenje ili kraj života na ovome svijetu jeste povratak odakle je čovjek došao. Povratak u dženet. Allah Dželešanu nas upozora u ovim kuranskim ajetima. I kaže, vi zaista volite, više volite život na dunjaluku nego vječiti život. Draga braćo, vjernik musliman preko života na dunjaluku ostvaruje nagradu vječitog života na onome svijetu. Nagradu dženeta. Ima upute, imaju pravila kako čovjek da ostvari lijep život na onome svijetu. I naravno u suri Yunus, kuranski ajet 62. do 64. u kojima Allah Đelešanu kaže: I neka se ničega ne boje i ni za čim ne tuguju Allahovi štićenici, oni koji budu vjerovali i koji se budu Allaha bojali, za njih su dobre vijesti i na ovom i na onom svijetu. Allahove riječi niko ne može izmijeniti. To će zaista veliki uspjeh biti. Istinu govori, istinu kazuje Allah Đelešanuhu. Ne može se ništa zamijeniti Božjim riječima, draga braćo. Toga moramo biti svjesni. Nema promjena u Božjim odredbama. Draga braćo, bez obzira ako muslimani danas u svijetu nastoje bezuspješno, zaista bezuspješno, da promijene Božje odredbe. Božje odredbe ne može niko promijeniti. I Allah Đelešanuhu ne mijenja svoje odredbe, draga braćo. Na nama je da se prilagodimo Božjim odredbama i njegovim naredbama i da svršavamo ono što je Bog, Allah Đelešanuhu, naredio nama kao vjernicima muslimanima. Volimo Allah Đelešanuhu da nas uputi i učvrsti na pravom putu.